Dobar dan, dragi gledatelji, pratitelji. Evo nas ponovo sa podcastom 023. Naravno, opet imamo jednog zanimljivog gosta. Dakle, danas je gost Danijel Radeta, predsjednik SDP-a grada Zadra, gradski vijećnik i kandidat te stranke za gradonačelnika. Dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, Danijele, sad ste vi došli na red nakon vaše kolege iz gradskog vijeća, Mate Lukića, sad ste vi na red ovdje u našem studiju. No zapravo prije početka razgovora rekli ste mi zapravo da se vi ne pripremate za vaše intervjue. Kako to? Znači da ste možda previše samopouzdani? Pa u pravilu nikad ne tražim od novinara pitanja, niti revidiram ono što novinari napišu, a niti me puno briga što piše, tako da tim se vodim već godina, jednostavno to su stvari koje me pretjerano ne zanimaju. Dobro, ali volite slati reagiranja na određene stvari, situacije? Ma naravno, reakcija je nužna, to se događa u trenutku, možda nekad impulzivno, možda nekad onako malo preko mjere što se kaže, ali nikad ispod pojasa. Ali dobro, sjednete, napišete, pošaljete, pa sad ako mediji objave. Pa da, moje reakcije u biti najčešće idu na moje društvene mreže, na moj Facebook profil. Ako se nekome od medija svidi, onda to mediji prenesu. Tako da se kroz to nekako stvara i slika o meni valjda i u medijima. Dobro, ali što se kasnije iz toga bude događalo, odnosno što proizađe iz toga, ne pratite baš? Pa ne čitate one komentare ispod članaka? Komentare nikada ne čitam, uopće me nije briga što se piše. No bitne su me reakcije ljudi koji su odgovorni, koji su na funkcijama i ukoliko se neko uhvati na ovu ješku koju bacim, onda najvjerojatnije i nastavim u ugodnom tonu. To je očito onda neki udžbenik politički one-on-one u kojem i to isto stoji kao jedna od metoda. Pa eto. Ko se uvati. Da, to je parangal s više ulici. Da. Zanimljiva je zapravo percepcija vas u javnosti. Naime, vi slovite kao netko ko se uopće ne smije. Pa su ljudi zapravo i potencijalno vaši glasači nekako imaju dojam da nemate baš emocija. A to baš nije tako. Oni koji me znaju i moje društvo znaju da se jako dobro znamo zafrkavati, da se ne bi krivo izrazio. Ali eto, društvene prilike i okolnosti su takve da kada govorim o ozbiljnim temama jednostavno nemam razloga se smijati s obzirom na trenutak i situaciju u kojoj se nalazimo. No kada se kamere isključe i kada se nađemo negdje u društvu za šankom ili u nekoj drugoj prigodi, onda je to skroz jedan drugi Danijel Radeta. Posle druga priča, dakle. I onda odmah od ovog Danijela Radeta koji je političar ozbiljan i tako. A to svakako. Dobro. Pa dobro, u neku ruku se mora ni s vama složiti. Ne može se ozbiljnim stvarima, ozbiljnim temama, problemima sa smješkom odnositi. Evo, do duše imali smo do sad gradonačelnika koji je imao pridjev nasmiješeni gradonačelnik. Dakle, vi ćete, ako budete izabrani, bit ćete njegova sušta suprotnost. Da, imali smo gradonačelnika sa smješkom, a odlazi kao tužna vrba. Činjenica je da gradonačelnik jednostavno izgubio kompas, da to više nije ista ona osoba koja je ušla u gradsku upravu prije 8 godina i da se malo u svemu tome pogubio. Meni ga je prvenstveno žao kao čovjeka, s obzirom da vjerujem da je stvarno dobar liječnik i doktor. Međutim, politika je takva, ona troši, crpi i kada naiđete na otpor, kada naiđete na ljude s idejom i vizijom, onda nemate što drugo nego otići. Dobro, ako ništa, evo, on je dakle više neće sudjelovati na taj način u politici, pa će Zadar dobiti ponovo dobrog liječnika, ginekologa, zašto ne? Nakon nam fali u zdravstvu liječnika, specijalista, pa evo, drago nam je, pogotovo ja mislim našem ženskom dijelu publike, što se on vraća. Da, dobro se jedno pitanje. Da. Na Redditu mislim, kao koji će biti potezi vezano za zdravstvenu primarnu zaštitu kod žena, a mislim lokalna samouprava nema nikakav utjecaj na to. Ja sam rekao da ću biti taj koji će vratiti sve ove ginekologe u ordinacije, tako da eto, to će biti moj potez za ove lokalne izbore. Vi niste ginekolog, vi ste privatni poduzetnik. Privatni poduzetnik, ali imamo među vašim, ajmo reći, suparnicima, ne znam kako bi ih nazvala, imamo i liječnika, dakle, no zapravo ono što bih ja htjela vas pitati, biti kandidat za gradonačelnika zapravo je ozbiljna stvar. Mislim, nije
nije mala stvar kandidirati se za gradonačelnika određenog grada, posebice grada Zadra koji je tako živi u nekim kompleksnim vremenima, događaju mu se neke kompleksne stvari. Neki bi rekli zapravo da je kandidatura čak i stvar ega. Je li vaša kandidatura zapravo vaš odabir ili odabir vaše stranke? Pa ja ovaj svoj politički put nisam birao samostalno, birali su me ljudi, prvenstveno u mojoj organizaciji u kojoj djelujem već 15 godina i to je krenulo praktički iz ničega kao mlada osoba koja se vratila s fakulteta, koja nije mogla naći posao, jednostavno i sve ovo što me zapravo muči u gradu, navelo me na to da se bavim politikom. I kroz proces taj odrastanja u tom nekakvim, u stranci, u tim okvirima stranke, motiviraju vas drugi članovi i krenulo iz foruma mladih, prvo kao član foruma mladih, onda kao potpredsjednik foruma mladih, pa kasnije predsjednik, onda je to išlo na jednu višu razinu, pa to je bio gradski odbor, pa predsjedništvo stranke, 2021. sam bio kandidat za dogradonačelnika i evo, nekako me put doveo da budem i kandidat na ovim izborima za gradonačelnika. Dobro, ali dakle vi smatrate nije to stvar ega, to je stvar, iz vaše procjene stvar potrebe. Pa nije stvar ega, definitivno jednostavno uloga vam je takva i pozicija da u ključnom trenutku morate stati pred građane i doslovno se izmjeriti, izvagati se što ste vi to napravili u konačnici za zajednicu i što ste to vi radili zadnjih 15 godina. No činjenica da sad imamo, u Zadar bar ima jako puno kandidata za gradonačelnika, bar ovih što su do sad se predstavili kao takvi i zapravo ono što možda će biti problem, bar iz moje neke perspektive, je što će ljudi teško sad zapravo selektirati osobu koja bi ih mogla predstavljati. Kako zapravo, evo iz vaše perspektive vi ste kandidat, kako sad reći potencijalnom glasaču, našim sugrađanima, glasajte za mene jer sam ja taj? Pa mislim da je već manje više sve rečeno. Kampanja će biti izuzetno kratka i nema tu puno prostora jednostavno za nekakvo brendiranje ili nekakav PR, jednostavno sve je manje više rečeno. Svi u Zadru jako dobro znaju tko su ljudi koji su se kandidirali i ja vjerujem u birače, vjerujem u Zadrane i jednostavno bez obzira na to što ima jako puno kandidata, građani grada Zadra imaju izbor i oni će presuditi u konačnici koga oni žele. Jasno, ali mislite zapravo da li će zbog tog broja kandidata doći do drugog kruga? Pa definitivno ono što i ankete pokazuju, a ne samo ankete nego i svi analitičari u Republici Hrvatskoj govore o tome kako je drugi krug siguran i kako je promjena u Zadru moguća. Dobro, evo znači zapravo neće se sve riješiti 18. svibnja kako smo mislili, dakle činjenica da u Zadru bi moglo to se i proširiti na drugi krug, no ako bude tako, mislim, nije nam prvi put u svakom slučaju da biramo nekog u drugom krugu. Pa dobro, nekad je to bilo, nekad bi stvari završilo u prvom krugu, okolnosti su danas drugačije. Bez obzira na broj kandidata i svi ovi koji se natječu, ja im želim svako dobro i evo iskoristit ću ovu putem priliku da ih možda već sljedeći tjedan sve ovi koji planiraju možda ući u taj drugi krug ako budu bolji od mene, da odemo na svi zajedno na jednu zajedničku kavu i bez obzira ko bude taj u drugom krugu da damo podršku. Dobro, mislim činjenica da je toliko kandidata dovodi do raspršivanja glasova, jel? Uvijek je to nekako problem. Pa sad, mislim da su stvari manje više jasne i poznate. Svi oni koji sudjeluju zapravo na ovim izborima nisu ništa novo. Svi oni već jako dugo djeluju u politici, počevši od svih ovih kandidata koji se predstavljaju kao oporba. Vidit ćemo, jednostavno teško se danas sakriti s obzirom da su informacije protočne, dolazimo jako brzo do kvalitetnog sadržaja i vidimo zapravo što se sve događa u prostoru, tako da ja tu iskreno nemam problem s tim i vjerujem u ljude, vjerujem u građane da će izabrati u biti ono što oni zapravo žele. Pa sad ste zapravo rekli s obzirom na okolnosti u kojima se odvija ova sad kampanja koja će krenuti, odnosno izbori koji će biti 18. svibnja, u odnosu na one prije 4 godine puno je razlike. Samim tim pristupačnost
podataka o pojedinim kandidatima je daleko bolja, daleko se brže dođe do nečega nego recimo prije 4 godine. Tako da je, pa čini se da zapravo važnije je, ovako tako sad izgleda, važnije je kako se predstavljaš na društvenim mrežama gdje te ljudi vide, nego zapravo možda nešto u stvarnom životu. Ha da, mislim, to su sve činjenice. S jedne strane imate kandidate koji se predstavljaju kao nezavisni, a zapravo su supredsjednici stranaka. Onda imate nekakve lokalne baje i šerife iz nekih sela kraj Zadra, a voljeli bi voditi Zadar. To je sve jasno, transparentno, lako se dođe do podataka ko su, što su, gdje djeluju, gdje žive, gdje rade i onda to jednostavno takve eliminira iz ove utrke. Jasno. Tijekom svih ovih godina, dakle koliko ste vi u politici, često ste bili na meti, to morate priznati. Imam da neki put kada vam je bila ona iznad glave, ona meta svako vaše pojavljivanje u javnosti. Moje zapravo pitanje vama je, treba li vama uopće politika? Mislim, imate svoj privatni biznis kojim se bavite, od čega živite. Treba li vama uopće ova politika? Trebaju li vam ti odnosi ljudi prema vama i komentari? Pa mislim da je moj privatan posao zapravo moja prednost u ovom svemu, jer ono što se kaže niko mi ne može stati na rep, niti me iko sići može ucijeniti. Vjerovatno sve te reakcije izazivam zato što nekome očito i smetam. Tako da s druge strane imao bi problem sam sa sobom kada ne bi bilo tako. Onda bi bilo ono što krivo radiš, s čim se baviš. Tako da s te strane mislim da je to moja prednost. Paralelno s ovim što radim u politici, vodim svoj privatni posao, imam turističku agenciju, neki okvir od 15 zaposlenih ljudi, bavim se iznajmljivanjem apartmana, autoprijevozom, organiziranjem izleta u nacionalne parkove i to je već jedna ozbiljna firma koja traje već 10 godina. Tako da to je u biti moj posao i to je nešto od čega ja živim i čim se bavim. Zato ste komotni u politici u tom smislu, jel? Da, a s druge strane, politika je tu zapravo više hobi na jednoj volonterskoj razini. Nemam plaću nikakvu, ne radim za nikakve novce, osim ovu naknadu što dobivam od gradskog vijeća. Eto, sad s obzirom na današnji datum, bit će mi stvarno izuzetno žao što ću ostati bez tih 5.000 eura mjesečno od gradskog vijeća. Tako je to eventualno što će mi faliti od ovog mandata. Zapošljavate li vi strane radnike u svojoj firmi? Strane radnike? Kakav je stav prema tome? Pa strani radnici su nažalost postali nešto što je nezaobilazno ako se bavite privatnim biznisom u Hrvatskoj, a razlog tome je nemar i zapravo loše političke odluke na nacionalnoj razini i lokalnoj razini koje su nas dovele u situaciju da zbog toga što mladi ljudi odlaze, mi te mlade ljude nažalost moramo zamijeniti stranim radnicima. Ti strani radnici dolaze isto tako kako bi ovdje preživjeli, kako bi našli svoje sunce pod nebom, kako bi prehranili svoje obitelji. Ja tu ne vidim apsolutno ništa sporno. Ono što tu je greška i na čemu bi mi kao lokalna zajednica, ali ne samo lokalna zajednica, nego i Vlada Republike Hrvatske trebali raditi, je asimilacija tih ljudi i možda nekakvo strateško promišljanje i razmišljanje što s tim ljudima i na koji način im pomoći u svemu tome. Tako da priča o stranim radnicima je neminovna, ona se događa. Mi nažalost imamo državu koja živi praktički od sezone i u jednom trenutku imate ogromnu potrebu za radnicima, a to trebate nadomjestiti i jedino možete nadomjestiti na način da dovedete strane radnike. I da sad odgovorim na pitanje, imate li vi stranih radnika u svojoj tvrtki? Pa ja osobno imam ljude koji rade za mene iz strane države. Oni su došli iz Ukrajine, došli su zbog rata u Ukrajini, trbuhom praktički za kruhom, da se spase iz one grozne situacije u kojoj su se tamo našli. Dao sam im priliku i to je jednostavno, mislim... I tu su sad, rade, žive. Da, dobro. Rade, surađujemo. Mislim da tu nema apsolutno nikakvih problema. Kad smo već zapravo kod privatnog, ako budete izabrani za gradonačelnika, znate da morate i objaviti svoju imovinsku karticu. Što će sve u njoj biti? Pa, što sve ima? Kad pročitam u medijima ili po ovim billboardima što se stavljaju, ispada da, ne znam, imam svega i svačega, no nije baš tako. Život je suroviji puno nego onako kako je to nacrtano na tim plakatima. Jednostavno imam stan u kojem živim, auto koje vozim i to je praktički sve što imam.
priče o tim pustim nekretninama su zapravo samo priča, ali dobro, ne želim se opravdavati, niti me briga što drugi misle i govore. Sad ćemo to je bio neki prijelaz na sljedeće pitanje. Naime, nedavno se vaše ime našlo u medijima jer su vas prozvali da gradite zgradu na maminoj zemlji u Sukošanu, a u isto vrijeme se borite protiv betonizacije. I sad je tu bio taj sporan trenutak. To je bilo netom prije prosvjeda u Vruljici kad je izašao taj članak. Pa da, HDZ bi vjerojatno najviše volio da ja živim u kartonskoj kutiji, da sam neki njihov tamo zaposlenik u nekakvom urediću i da nemam ništa svoje i da ništa ne radim, da se ne bavim i još najnovije ovo da ne politiziram, kažu. Mislim, ne znam čim bi se trebao baviti, mjesit bureke u vijećnici. Tako da s te strane... Političara ne bi trebali politizirati. Ma da, mislim, to je stvarno apsurd. Da, priča o Sukošanu, meni je mama iz Sukošana, to je zemlja mojih djedova, moji roditelji na toj zemlji rade kuću, ta kuća nema veze apsolutno sa mnom, ja ništa tamo ne radim, to rade oni. Ta informacija koja se pojavila je zapravo pokušaj nekakve diskreditacije. Svi imaju pravo raditi ako grade po zakonu, ne vidim zašto ne bi imali pravo i moji roditelji koji tamo rade kuću nakon 60 godina što su radili, živjeli od svog rada, sad se žele iz grada prebaciti u Sukošan, ne vidim u čemu je tu problem. Dakle, ali to je bio očito trenutak pogodan, obzirom da se spremao prosvjed u Vruljici, pa je bio nekako možda pravi trenutak da se izbaci ta informacija, ne bi li vas diskreditirali u organizaciji prosvjeda, ali kao što smo vidjeli nije taj pokušaj uspio. A kuća sigurno nije na izvoru nekom potoku ili tako nešto. Doduše, kad bi tako bilo, onda bi bila besplatna odvodnja u prizemlju, pa bi nešto kvadrat bio skuplji. Istina. Mislim, suludo. To su prazne priče i mislim, nema potrebe se niti opravdavati za takve gluposti. To je jednostavno pokušaj diskreditacije na najnižoj mogućoj razini i jednostavno nevjerovatno je da se neko upušta u stvari da vam ulazi na privatni posjed, nešto slika, prati vas. To je sve prijavljeno policiji, nadam se da će policija taj posao odraditi. Kad smo već kod policije, kod tih stvari, jeste li vi kad imali i nekih prijetnji tijekom bavljenja politikom, je li vam netko prijetio? Ste bili ugroženi, sad ću reći životno, ali da li je bilo prijetnje u tom smislu? Pa u pravilu se to sve odnosi na nekakve anonimne profile putem Facebook, društvenih mreža i tako, gdje vam se neko javi porukom u inbox. Ja to sve uredno prijavim. To je u konačnici posao DORH-a i kibernetike. Oni jako lako uđu u trag ko je počinitelj. Taj počinitelj bude procesuiran. Na kraju se svede da je njemu krivo i žao, onda se ispričava i to tako ide u nedogled. U pravilu, u stvarnom životu, u ovom realnom životu, van društvenih mreža, nema nikakvih problema s nikakvim prijetnjama, niko mi ne prilazi, a i oni koji priđu znaju da će dobiti odgovor, tako da vjerojatno je to razlog zašto ne prilaze. Dobro, ali niste nikog poslali u zatvor zbog prijetnji? Pa jedan dečko zbog svoje gluposti je završio nažalost u zatvoru. Mislim da je proveo godinu dana tamo. Meni ga je žao mi je što se to sve izdogađalo, ali koristim te situacije da ih educiram. Ako se već to mora dogoditi ili se moralo dogoditi, onda ja iskoristim tu priliku da takve educiram. A onda oni shvate vjerovatno poruku i možda im to dobro i nekad dođe, da provedu jedan period života u takvim okvirima. Sad, da se resetiraju. Ako bude edukativnog karaktera, onda ima smisla, ne bude li sad više manje, koji su konačni rezultati. Ajmo sad riješiti ovu neku enigmu oko kante i što je bilo zapravo u kanti koja je završila, neću reći na vama, ali bila upućena vama. Pa to je zanimljiv jedan proces. Uglavnom to još uvijek traje. A to još uvijek traje? I još uvijek nisam dobio ni svoje odijelo nazad i još uvijek ne znamo sadržaj u kanti. A to je jedno veće pitanje s obzirom ukoliko se dokaže da je u tom sadržaju bilo nekakvih kemikalija, onda je to napad sa opasnim tvarima i drugačije se okarakterizira sama i optužnica. Tako da na centru Vučetić je u biti da pošalje analizu i uzorak što se tu zapravo skrivalo i što se tu dogodilo. Ja sam i dalje bez svojih cipela, bez odijela i ne znamo sastav. Ali
prošlo je već dosta vremena od tog. Čemu je problem? Evo ja isto ne znam, pitanje možda za institucije, možda oni nakon ovog podcasta se malo požure s izmjenom. Da, jer dakle, bilo je špekulacija, znate i sami što se nalazilo u kanti, bilo je ovo ono, dakle, svašta se pričalo, ali realno, znači, konkretna informacija o tome što je zaista u kanti bila, ne zna se. Kamilica sigurno nije. Nije sigurno, da. Niti parfem i takve neke stvari. Da. Dobro, ništa, znači ne znamo i dalje tu informaciju. Toliko o tome, CSI i to sve, ništa kod nas ne funkcionira. Ok. Vidjeli smo zapravo, vi ste sad, iako kampanja nije službeno počela, ali vi ste već nekako počeli sa nekim svojim vlogovima, dakle, ajmo ih tako nazvati, na društvenim mrežama. Kako ih zapravo vi radite? Izaberete neku temu određenu, odete, napravite, snimite? Pa reagiram u trenutku, zapravo ako mi je neka tema aktualna, nešto o čemu se piše u medijima i to, onda reagiram. Mislim da je danas bitno reagirati u trenutku, jer tako nekako informacije i klize kroz naše ruke. Jednostavno ti video sadržaj koje radim smišljam sam, kao i tekst i sve ono što ide uz taj video. I zapravo pokušavam to svesti maksimalno na što kraći video, a kako bi se poslala što snažnija politička poruka. Mislim da ova priča sa ovim priopćenjima koja smo imali do sada i politika koja se vodila na ovaj nekakav staromodan način više jednostavno ne prolazi i mi se nekako prilagođavamo ovim novim trendovima, TikToku i sve što ovaj novi svijet Gen Z-a donosi. Tako da mislim novi svijet, da. Novi svijet i mi se prilagođavamo njemu i bitno je poslati taj sadržaj, tu poruku, a u konačnici tim ciljanim skupovima to su uglavnom mlađi ljudi koji provode najviše vremena na tim društvenim mrežama. Čini mi se u zadnjem videu, ako sam dobro se sjećam, vozite i autobus, jel ga zaista vozite ili to onako za fintu bilo? Ne, nije za fintu, vozim na autobus. Imate dozvolu za autobus? Da, imam D kategoriju za prijevoz putnika, uostalom vlasnik sam firme za autoprijevoz i organizaciju izleta i ja sam jedan od radnika u svojoj firmi, tako da i mene nekad dopadne da vozim izlete, ali ne vozim samo autobus, vozim i brodove, vozim tankere, to mi je profesija, završio sam pomorski fakultet, tako da imam više tih dozvola. I za kopno i za more? I za kopno samo i za fali more, još aviona. Da, a možda u dogledno vrijeme, to mi isto želja. Eto, onda ćete pokriti sve. Zrak, kopno, more, sve ćete pokriti. Dobro, ali onda vi u svakom slučaju, s obzirom da imate dozvolu voziti autobus, onda možete razumjeti ove naše vozače koji voze u tvrtki Liburnija i njihove probleme s kojima se oni susreću. Pa apsolutno, meni je jednostavno nezamislivo da vozači u Liburniji rade za 900 eura, a ja u svojoj firmi ne mogu naći vozača za 2500 eura. Znači, imamo taj paradoks, imamo taj nesrazmjer, ljudima je zapravo to dostojanstvo svedeno na nulu. I jednostavno, kada vidite sve te ljude, i imali smo situaciju neki dan u gradskoj vijećnici kada smo se odazvali na poziv sindikata iz Liburnije, i kada čujete njihove probleme, onda se zapitate zapravo kako ovaj grad uopće funkcionira na takav način. I to nije samo problem Liburnije, to je zapravo problem u svim gradskim poduzećima. Niko više ne želi raditi u strukturama gradske uprave, niti gradskih poduzeća na tako niskim plaćama i ono što ćemo morati napraviti zapravo je revizija, rekonstrukcija i redefinicija zapravo svih tih gradskih poduzeća i ljudi u gradskoj upravi koji rade na takvim poslovima. Jasno. Dakle, sad smo se dotakli i problematike javnih gradskih poduzeća, između ostalog Liburnija, ali dakle tu je sad cijeli splet, cijeli niz ostalih gradskih tvrtki i svega što se događa u njima. Zapravo, u svakom slučaju ja vam ne zavidim na tome što ste kandidat za gradonačelnika ili potencijalno gradonačelnik, jer zaista treba, odnosno čeka vas bilo ko da dođe na tu funkciju, čeka ozbiljan posao. Sad je pitanje hoće li se netko toga zaista uhvatiti kako treba ili će to raditi nekako onako stihijski ili već kako se do sad radilo. Kako ćete vi pristupiti? Odmah znate, ima u prvih 100 dana to i to. Da. Pa mislim da je situacija takva da treba imati jedan ozbiljan pristup i da
prva stvar koju buduća gradska uprava treba napraviti je zapravo smijeniti kompletan upravljački kadar. Počevši od svih pročelnika u gradskoj upravi pa do svih ovih funkcija unutar gradskih poduzeća koji su politički namještene. Jel? To su direktori, njihovi zamjenici, savjetnici i sve ostalo što ide. A zapravo te firme imaju jako dobre i kvalitetne ljude unutar samih sustava i među njima treba tražiti najbolje. I to će zapravo biti moj prvi potez, znači smjena kompletnog upravljačkog kadra na svim razinama, počevši od svih pročelnika pa do svih direktora u gradskim firmama, a najbolje ćemo tražiti unutar sustava. Ono što bude falilo, to ćemo tražiti putem natječaja. A zar baš nitko od njih ne radi dobro svoj posao po vaše procjene? Pročelnici, direktori i ostali. Pa pročelnici su pokazali u ovom mandatu zapravo da ne rade za interese grada i građana, nego da rade isključivo za interese HDZ-a i gradonačelnika Dukića. To su pokazali jučer kada se nisu odazvali na sjednicu gradskog vijeća. Tamo je bio samo jedan pročelnik, to korona, kako bi došao oprat ljagu sa sebe, sa svog imena, zbog svega onog što se događalo po pitanju ovih koncesija na pomorskom dobru. Tako da to zapravo najbolje govori o njima, a oni već su se na jedan način počeli kupiti stvari. Prvi je otišao Duela otišao kao kandidat u županiju, on je već na neki način sebe osigurao i svoju poziciju, no ovi drugi će morati na zavod, nema druge. Eto ga, u prvi 100 dana svi će na zavodu, u svakom slučaju to dobit će. Takav je život. Hrvatski zavod za zapošljavanje. Ali nije ni tamo loše, tako da A čujte, ja bila sam na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, ne bi se vratila. Sve razumijem. Ne, oni moraju jednostavno osjetiti drugu stranu. To je poruka njima, to je ona edukacija, ako se vratimo na onu priču iz od ovih nasilnika. Da. Ovo su isto nasilnici, samo u malo finijoj verziji u odijelima. Jednostavno vrijeme je da oni osjete kakav je život s druge strane, a život s druge strane je burza i potraga za poslom u realnom sektoru. I to je nešto što ću ja prirediti s guštom. Evo, sad kad smo se dotakli funkcioniranja grada, grad Zadar je 3. godinu u blokadi što se tiče proračuna. Je se osjećate vi dijelom krivi zbog toga? Ne, niti malo. Mi kao klub vijećnika predlagali smo niz pozitivnih odluka, sudjelovali smo u izradi proračuna putem amandmana, no činjenica je da nijedan od tih amandmana nije usvojen, a oni koji su usvojeni nisu bili realizirani. Nešto je bilo napravljeno površno, poput aplikacije za transparentan proračun, koja je usvojena, ali u konačnici nije u potpunosti realizirana. Imali smo niz dobrih prijedloga, počevši od realizacije olimpijskog bazena u sklopu dvorane Višnjik, gdje je preduvjet za gradnju takvog bazena bila bazenska školjka koju smo inicirali, u konačnici koju smo kupili, pokrenuli kompletan postupak izgradnje i onda je to sve stalo. Zašto je stalo? Pa iz vrlo jednostavnog razloga, zato što je to postao projekt SDP-a, a ne HDZ-a. I njima takve stvari smetaju i oni se s tim stvarima ne mogu složiti i iz tog razloga ta suradnja na toj razini jednostavno nije moguća. Naša vizija, naše ideje su u potpunosti suprotne onome što oni nude. Oni nude samo isključivo izgradnju, preizgradnju, betonizaciju grada, dok je naša vizija grada su zapravo ljudi i sadržaj. I to je ono što mislim da u politiku svakako moramo vratiti sadržaj. Dobro, evo sad smo završili, čini se zapravo da je završilo saziv službeno ili neslužbeno, već kako se to tretira, čeka se zapravo vlada da raspiše izbore. Završio je ovaj saziv gradskog vijeća. Nama osobno s druge strane, dakle kao medijima koji smo ga pratili, ne možemo reći da je bilo dosadno. Mislim da to ne može nitko reći, da je bilo je svašta, ali sigurno dosadno nije bilo. Je li vama tako bilo kao gradskom vijećniku? Pa mene je bilo izuzetno zanimljivo iz razloga što se ovo zapravo nikad nigdje nije dogodilo u Hrvatskoj što se dogodilo u Zadru. Da će vijeće opstati 4 godine na ovakav način, da će izvršna vlast neće imati većinu, to je stvarno jedna zanimljiva situacija, a zapravo u osnovi to i je prava demokracija. Smisao demokracije je upravo ovo što se događalo u Zadru i ja vidim kao renesansu zapravo možda politike u gradu Zadru, jer eto, sudjelovao sam u tome 2021. na račun toga kako smo slagali listu. Zapravo dogodilo se da u 2025. imamo realnu mogućnost konačno skinuti HDZ s vlasti.
I moj plan zapravo se pokazao točnim i sve ono što sam planirao 2021. sada zapravo se ostvaruje. Možda bi trebali onda patentirati ovaj sustav upravljanja ili načina funkcioniranja jedinica lokalne samouprave. Pa ga staviti u neke udžbenike. Mislim svakako da bi se dala jedna knjiga samo o ovom mandatu napisati. Tako da bilo je jako interesantno, jako zanimljivo. Puno stvari se odvijalo doslovno u hodu, u trenutku, a tu treba znati dobro promisliti i imati pravu reakciju, jer jednostavno nekada je nemoguće predvidjeti i uvijek se zapravo ono dogodi što najmanje očekujete, a neki ljudi kroz gradsko vijeće zapravo su pokazali da mogu se nositi s tim i sa teškim odlukama. Tako da, zadovoljan sam sa mandatom. Saziv gradsko vijeća završio je s praskom, kako to možda i dolikuje i kako smo i očekivali. Mi nećemo sad ovaj naš podcast završiti sa nikakvim praskom, završit ćemo ga lijepo, ćemo se pozdraviti. Danijelu ćemo zahvaliti na gostovanju i naravno želimo vam puno sreće na predstojećim izborima. Hvala tebi, Silvija, na pozivu.